see, I get it, then you get it, then you see, I remember, then you get it, then you see, I get it, Romina Dundera, dolazim iz Gondolića, iz Labina. Trenutačno studiram na 4. godini na Pomorskom fakultetu u Rijeci. Ja sam Mateja Klapčić, idem u 4. razred gimnazije ovdje u Labinu i članica sam gradskog vijeća već 4 godine, znači od svog 1. razreda. U biti u gradsko vijeće sam ušla u 5. osnovne, znači odmah kako se ulazi u vijeće. Odlučila sam se na to zato jer u biti nisam se htjela baviti nekim sportom jer sam smatrala da će mi to oduzimati malo previše vremena. Vijeće je bilo onako jednom tjedno, uvijek sam voljela pričati, nikad mi to nije bio problem. I u biti evo, tako sam se odlučila, zasviđalo mi se i ostala sam sve do 4. srednje u gradskom vijeću. Javila sam se sasvim slučajno. Ne znam iz kojeg razloga sam se to trenutku javila, ali mislim da je to bila jedna od najboljih odluka koju sam ja donijela u svom životu. Zato što ne samo da sam stekla jako puno prijatelja i ljudi koje sam sigurno neću zaboraviti do kraja života, nego i toliko znanja i iskustva i usavršila sam se u mnogo čemu, na primjer u javnom govoru i tako dalje. A najviše mi se sviđalo druženje jer ono nije uvijek bio sve rad, pogotovo u osnovnoj školi, više su to bila neka druženja za parkancija. Ali najviše što sam naučila od svega toga je u biti izlaganje i sve te prezentacije. Znači jednom kad sam došla na faks, nije mi bio problem stati pred 100 ljudi, odraditi prezentaciju. Znači to naučiš se nekako pričati pred toliko ljudi, nije ti više toliko problem. I evo to mi je užasno drago da sam prošla sve kroz srednju i osnovnu školu. Učilo me da sam politički angažirana osoba više i ne znam da sam ja član zajednice i da se trebam brinuti za nju. Onda sam se naučila kreativno izražavati, ne znam, nekako sam otkrila svim tim videima koje sam trebala raditi za vijeće, da mi se to zapravo i sviđa, to želim raditi do kraja života. Kroz osnovnu školu većinom je onako vijeće bilo više onako zabava, znači za parkancija, igrali smo twister, jeli pizzu, to nam je bilo nekako super, a poslije nekako karakteristično mi je ostalo ono šetanje trim stazom za Rabac, to je nekako bilo krajem godine, ono u 5. 6. mjesecu prije nego što bi završila školska godina i u biti evo sva ta naša druženja, to mi je ostalo najljepšim sjećanjem. Nakon što sam upala u gradsko vijeće, odlučila sam ići korak dalje i prijavila sam se i upala i u nacionalno vijeće učenika. I tamo sam upoznala i prijatelje diljem cijele Hrvatske, koje imam i danas i s kojim se jedan danas čujem. Ne znam, samo sa 15 godina sam išla u Norvešku i tamo sam isto ne znam, imala puno lijepih iskustva i uspomena. Svijećom smo bili u 7. osnovne u Mađarskoj. Znači to je bilo gradsko vijeće osnovne škole Matija Vlačić, mislim da smo bili mi i Ivo Lola Ribar, ako se dobro sjećam. I vodila nas je znači, profesorica Silveta iz knjižničarka, ona nas je vodila u Gardelan jednom, znači to smo išli isto vijeće. I evo to su ta 2 puta u biti gdje smo bili negdje. Najviše mi se sviđaju vijećnička pitanja jer znači imamo tu mogućnost pitati vijećnike i gradonačelnika ono što nas zanima i ono što želimo promijeniti. Mislim da su mi data vijećnička pitanja, u biti rasprava koja je slijedila nakon tih vijećničkih pitanja. To mi je bilo nekako najdraže jer u biti rijetko se pita nas mlađe neki naš prijedlog, neko naše gledanje na grad. Tako da to mi je bilo odlično, uvijek smo imali neke dobre ideje. Nešto od toga je grad stvarno i napravio, nešto je naravno bilo malo previše, znači nismo kao djeca razumjeli točno koliko novaca iziskuje određeni projekt. I samo bih htjela svima reći da bilo koja aktivnost da im se nudi, da ne gledaju na to kao da je to još, da moram ostati duže u školi i da je to još nešto da trebam raditi jer stvarno se isplati i nikad ne znate šta ćete dobiti iz toga i svaku priliku stvarno ja smatram da treba iskoristiti jer ne znate kamo će vas dobiti u životu. Vijećnicima bi definitivno dala savjet da se potrude oko svih tih prezentacija, pogotovo znači, kad imate sjednicu gradskog vijeća, zato jer će vam to jako puno pomoći. Stvarno poznate ljude s kojima se družite do kraja života i uspomene si stvorite lijepe, stvarno ću to za uvijek pamtiti i ne znam, to je to.